Monika Herceg napisala je zbirku pjesama Početne koordinate, u kojoj je pjesma Tetošenje. Baka je često govorila kako njen otac zapravo Mato iz susjednog sela, koji pod šeširom nosi putovanja kao šipak sjemenke i posjećuje ih čim utihne posljednji lavež. Njihovo siromaštvo, koje je prošupljivalo zube, zatrpavao je ilovačom i gurao među kosti uginule stoke, kao i grube, debele ruke njene majke, pune žirova i lješnjaka, prepelica koje misle da su žene. Ponekad bi stao i zapalio cigar na raskrižju sela, pustio da ga u oblaku dima prekriju cijelog pčele i ptice. Skupljao je koštice trulog voća koje je ostajalo iza berbi, vjerujući u zdravu jezgru, i sad je svejedno s koje strane prilazi zima, jer ne ostaje ništa osim štihanja i kopanja, nužnog tetošenja zemlje nakon predugog ljeta.